Danas ćeš biti sa mnom u raju. Hvaljeni Isus i dobrodošli u još jednu molitvu na kanalu Svitlo. Danas se nalazimo pod križem na Golgoti, na tom mjestu zvanom Lubanjsko. 3 su križa i 3 raspreta čovjeka. Na sredini je Isus, a s njegove lijeve i desne strane raspeta su 2 zločinca. Trojice ljudi koji prolaze kroz isti trenutak smrti, čini se, ali njihova srca nisu ista. I onaj u sredini je Isus Krist, koji nam je s križa uputio svojih 7 riječi. Danas ćemo razmatrati drugu riječ s križa koju Isus izgovara, odnosno rečenicu. To su riječi nade, riječi milosti. Riječi koje pokazuju Božje milosrđe i kažu nam da Božje milosrđe uvijek ima zadnju riječ. Započnimo stavljajući se u prisustvo trojedinog Boga, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dođi, Duše Sveti, otvori naša srca da razumijemo riječi koje dolaze s križa. Uđi u našu nutrinu i daj nam svjetlo da vidimo Kristovu ljubav. Daj nam milost da dopustimo toj riječi da nas dotakne. Daj nam srce koje se ne boji istine. Daj nam srce koje se ne boji priznati svoju slabost. Daj nam srce koje se usuđuje nadati tvome milosrđu. Dođi, Duše presveti, vodi ti ovu molitvu. Amen. U Evanđelju čitamo: jedan je od obješenih zločinaca pogrđivao: nisi li ti Krist? Spasi sebe i nas. A drugi ovoga prekoravaše: zar se ne bojiš Boga niti koji si pod istom osudom? Ali mi po pravdi, jer primamo što smo djelima zaslužili, a on ništa opako ne učini. Onda reče: Isuse, sjeti me se kada dođeš u kraljevstvo svoje. A on će mu: zaista, zaista kažem ti, danas ćeš biti sa mnom u raju. Zaista kažem ti, danas ćeš biti sa mnom u raju. Riječi Gospodnja, slava tebi, Kriste. Danas ćeš biti sa mnom u raju. Isuse, evo stojim pod tvojim križem. Gledam tvoje izmrcvareno tijelo, izranjeno, izobličeno, pribijeno čavlima na drvo križa. S obje strane su ti, Isuse, razbojnici. Ovaj jedan te vrijeđa, ruga ti se, izaziva te, govori ti: spasi sebe, spasi i nas. Za njega je očito ovaj križ samo poraz, sama bol, jednostavno kraj. Ovaj razbojnik
kada tebe gleda, Gospodine, vidi raspetoga čovjeka na pragu smrti. Sve je izgubljeno. Ali drugi razbojnik gleda posve drugačijim pogledom. On vidi ono što drugi ne vide. On vidi drugačije od ovoga raspetoga razbojnika i od one rulje, Gospodine, koja te cijelo vrijeme okruživala, koja ti se podsmjehivala i rugala ti se i koja te pljuvala, izazivala. On vidi istinu. Desni razvojnik, on vidi tvoju nevinost. On zna da si ti posve nevin raspet na taj križ. I još on vidi da ti doista jesi kralj. Što se to dogodilo u njegovom srcu, Gospodine? To je doista neobično. Dok te promatra i on sam, pun boli, razapet, prepoznaje tebe kao nevinog, kao kralja. On vidi Isus, vidi istinu. U njemu se rađa vjera. Dok cijeli svijet, čini se, tebe odbacuje, jedan čovjek te prepoznaje. I to ne među čudima, jer tu barem vidljivo on ne vidi čudo. Ne prepoznaje te u tvojoj slavi, nego te prepoznaje tu na tome križu. U njemu se rađa vjera, u njemu se rađa pokajanje i on tu priznaje svoju krivnju. On sam kaže, mi smo pravedno osuđeni. Mi primamo ono što smo zaslužili, ali ovaj čovjek, on nije učinio nikakva zla. Kako je čudesno, Gospodine, stajati tu i promatrati kako se budi vjera, kako se rađa. Kako se rađa pokajanje, priznanje. Kako se prepoznaje kraj. Doista, Isuse, primamo što smo zaslužili. Evo tu taj griješnik otvara svoje srce. I nije te, Isuse, tražio nikakvo čudo, niti je tražio da ga spasiš od smrti. Nije tražio da siđe s križa. On je samo izgovorio jednu vrlo jednostavnu molitvu. Isuse, sjeti me se. Isuse, sjeti me se. Sjeti me se, Isuse. Kako je duboka ta molitva. U toj molitvi sadržana sva poniznost i povjerenje. Razbojnik vjeruje da ovaj raspeti čovjek kojeg gleda ima svoje kraljevstvo. On vjeruje sada u ovome trenutku da smrt nije kraj. On vjeruje da si ti, Isuse, više od onoga što oči vide. I tada u tome trenutku dolazi ta tvoja riječ. Ti mu govoriš, danas ćeš biti sa mnom u raju. Kako me dira duboko ta riječ, jer
Jer taj čovjek ne ima nekih dobrih dijela koje ti može pokazati. Bio je razbojnik. I onda mislim, pa evo nije imao ni vremena da popravi svoj život. Nema vremena da vrati ono što je ukrao ili da na neki način popravi sve nepravde koje je učinio pa kojima je zaslužio taj križ. To raspeće. On nema vremena za početi novi život. Sve se to meni tako čini dok ja to promatram. I vidim, sve je to nebitno jer on ima srce koje se okreće tebi, koje se otvara za tebe. I to je dovoljno. To je tako jednostavno. Ne možemo zakasniti, obratiti se tebi izgleda, Gospodine. Bez obzira koliko mi se čini da sam zakasnila, ti si uvijek prepun milosrđa. I čekaš da ti se moje srce obrati. Koliko puta mislim prekasno je, koliko puta gledam svoje slabosti, nesavršenosti i pitam se, Bože, ima li nade za mene? A ti na križu pokazuješ da nikada nije kasno za milost. Samo jedan trenutak iskrenog kajanja dovoljan je da se otvore vrata raja. O Isuse, dok gledam vas trojicu raspete, shvaćam i moj je život tu između ta dva razbojnika. Svaki dan ja mogu izabrati. Mogu izabrati da li ću moje srce otvoriti, okrenuti ga tebi ili ću hodati ovim životom zatvorena srca. U svojoj slobodi mogu odabrati živjeti bez tebe baš svaki dan. Ili mogu odabrati tebe. Otvoriti svoje srce i reći ti, Isuse, sjeti me se. Sjeti me se, Isuse, u ovome mome životu. Sjeti me se, Isuse, u mojim slabostima. Sjeti me se kad dođeš u svoje kraljestvo. Ostanimo za trenutak u tišini. Slušajmo Isusove riječi s križa. Zaista, još danas ćeš biti sa mnom u raju. Gospodine Isuse, daruj nam milost da nikada ne očajavamo sami nad sobom. Daj nam srce koje vjeruje tvome milosrđu. Daj nam razum koji prepoznaje tvoju milost. Daj nam poniznost koja priznaje vlastite slabosti. I daj nam hrabrost da se uvijek vraćamo tebi, jer ti nikada ne odbacuješ srce puno pokajanja koje k tebi dolazi. Amen. Isuse, sada ti donosim sve one koji se osjećaju iskupljeno, sve koji misle da je za njih prekasno, sve koje nose težinu svojih grijeha, sve koji se boje da ih Bog više ne može primiti k sebi. Molim te, dotakni njihova srca i neka čuju tvoju riječ, danas ćeš biti sa mnom u raju. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Isuse, hvala ti za riječi nade koje izgovaraš s križa. Hvala ti što pokazuješ da je tvoje milosrđe veće od svakoga grijeha. Neka te tvoje riječi ostanu upisane u našim srcima i neka nas one vode k tebi. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Hvala vam koji ste i danas molili sa mnom. Neka vas, dragi Bog, blagoslovi, čuva i štiti i brani do sljedećega susreta u molitvi s Bogom.